ljudi, na tutoriali sa vama. U ovom klipu ću da vam pokažem kako da skinete video sa YouTube-a MP4 bez ikakvog video konvertera ili bilo čega sličnoga. Pa hajde da počnemo. Znači prvo što treba jeste da uđete u YouTube, na YouTube, izvinjam se. Samo uđite u nekakav link, nebitno, ću ovaj, pauzirat ću. I ovdje gore gdje vidite gdje piše www.youtube.com, ovdje stisnite poslije www. Kliknite tu i prije ovoga YouTube kucate 2S, to je dva slova S, stisnite Enter. Sačekate da on se čita. Evo, kao što vidite, ući ćemo na stranicu Save from Reddit. I ovdje vidite, piše Download MP4 365. Također možete da odaberete bilo koji format vi hoćete. WebM, FLV, 3GP, 3GP, 140 i 240p i Audio MP4 128. Ja ću da ostavim ovako i samo idete download i kao što vidite to je to, skidanje je počelo. Ja ću to da zaustavim pošto mi ne treba, to sam samo da vam pokažem i to bi bilo to ljudi i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao.